trebaju biti svjesni svega što se dešava u njihovom okruženju. Također trebaju biti svjesni opasnosti koje nosi radikalno ponašanje I čemu to sve može dovesti. Dakle, moramo znati šta sve mogu biti posljedice kako bismo na početku mogli da djelujemo u svojim zajednicama, kako ne bismo dozvolili da se nešto takvo dogodi. Mladi ljudi su najbolji u tome zato što mogu utjecati na svoje vršnjake, mogu raditi sa njima, upoznati ih sa tim problemima I poraditi na tome da se svijest razvija u pravcu mira, u pravcu razumijevanja, tolerancije I svega onoga što podrazumijeva ljepšu I bolju budućnost. Mlada populacija je obično ta populacija koja u tom nekom dobu, to senci, traži neku vrstu novih izazova, odgovora na neka pitanja I spada u jednu grupu od ranjivijih populacija. Važno je razgovarati, graditi neke mehanizme, odgovore I otpornosti u toj populaciji, zapravo zbog same činjenice da su najizloženiji različitim vrstama utjecaja, obično su targetirani od različitih grupa. Rezilijentnost ili otpornost lokalne zajednice je zapravo jedan širok pojam koji da može neka značiti puno neke apstraktne stvari, ali zapravo na nivou lokalnih zajednica, znači mogućnost zajednice da se odupre znači radikaliziranim I nasilno ekstremističkim grupama, da ne potpadne pod njen utjecaj, da ima jedne zdrave temelje koje mogu pomoći da ne. Pojedinci imaju alternativu, posebno za mlade ljude, da ne ulaze u grupe koje mogu biti radikalizirane ili da su na neki način nasilne. Mi evo živimo u jednoj sredini koja radi svog napretka prosperiteta zahtjeva prije svega da tolerišemo jedni druge. I tolerancija je naravno I ključ uspjeha. Ukoliko mi tolerišemo jedni drugi imat ćemo jednu zdravu sredinu unutar koje naravno svi mogu pokazati svoje kvalitete I svoje sposobnosti.